Moje ime je Srđan Roje i radim u studiju Om Yoge, držim predavanja o zdravom načinu života, o tome kako se riješiti kondicioniranja, o meditaciji i uglavnom ih snimamo i objavljujemo besplatno na YouTube-u. Pa dakle, suprotno našem ovdje zapadnjačkom uvjerenju, sreća je zapravo naše prirodno stanje. I sve što treba za ostvariti pravu trajnu sreću je ukloniti svog života ono što te čini nesretnim. Međutim, to je dosta teže nego što se na prvi pogled čini. Zato što zbog društvenih kondicioniranja i različitih situacija, uvjerenja i iskustava koje mi proživljavamo, promakne ti izvor tvoje vlastite boli. I onda se dešava da smo svi kolektivno pod stresom, i da smo nesretni, i da smo ljuti, i da smo tužni, i da smo u apatiji. A zapravo ključ je u našoj ruci. Znate, mi moramo sami otkriti šta nas zapravo čini nesretnima i onda to iz našeg života eliminirati. Ja sam se zatekao u sličnoj situaciji. Pokušao sam se uklopiti u sustav koji je oko nas. Međutim, trebalo mi je dugo vremena da shvatim da ono što me najviše boli, to što imamo previše natjecanja, premalo suradnje. Na kraju nije bilo druge nego otvoriti svoj put, jednostavno ispričati svoju priču i pomoći ljudima da dođu do istih tih spoznaja. Izvor stresa pronađete tako što utišate svoje misli, jer tek onda zapravo možete shvatiti šta vas zapravo muči. Stres danas već poprima oblike epidemije, sve prisutan je. Uglavnom je u osnovi stresa je ili neki strah ili neka tjeskoba, ali zapravo izuzetno je korisno zapitati se, je li to doista točno? Stres, odnosno strah, je neugodna emocija koja nas nekako destimulira da je izanaliziramo. Tome zapravo služi meditacija, da se ti malo smiriš i da možeš razumno i racionalno pogledati da li je doista to što ti se čini kao najgora stvar na svijetu, koja ti fura stres, kako mi to popularno kažem, da li je doista to točno. Kad radiš posao koji ti nema smisla, kad ne osjećaš da doprinosiš okolini, mnogi ljudi su čak imaju osjećaj da su prisiljeni raditi poslove koje aktivno preziru. Zašto? Da bi preživjeli. E, to te truje. Kad konačno počneš se truditi da harmoniziraš svoje okruženje i svoj život, onda veliki dio stresa nestaje. Započeti sa meditacijom je izuzetno važno i izuzetno je ljekovito. Prvih možda par dana će to biti simpatična razbibriga pa će vas um će vas pustiti na miru, ali nakon toga će početi otpori. I to je najzanimljiviji dio. Tvoj zadatak je proučiti šta se tu vrti po glavi, da li je doista to točno, suočiti se s time, iznijeti to na vidjelo. Kako je to prekrasno rekao Carl Gustav Jung, kaže, dokle god ne osvijestiš svoje nesvjesno, ono će upravljati tvojim životom, a ti ćeš to zvati sudbinom. Ako želiš promijeniti svoj život, moraš promijeniti način na koji se ponašaš, na koji način na koji gledaš na stvari, a ne možeš znati uopće kako se ponašaš dok ne proučiš svoje vlastite obrasce koji se samo vrte u krug.